Na veleučilištu u Šibeniku danas održava dan otvorenih vrata, namijenjen prvenstveno maturantima šibenskih srednjih škola, koji tako dobivaju priliku upoznati se s programima i mogućnostima studija na VUŠ-u. Veleučilište po drugi put organizira dane otvorene vrata. Nama je cilj prezentirati studijske programe i veleučilište maturantima tu iz grada Šibenika. Pozvali smo sve srednje škole u Šibeniku. Svoj dolazak su najavili ekonomska škola, turistička škola, prometno-tehnička škola, tehnička škola. Tako da cilj nam je da maturanti iz Šibenika znaju koji studijski programi su tu na veleučilištu, koji su mogućnosti studiranja, studentskog standarda, mogućnosti stručne prakse. Tako da cilj je dakle prezentirati maturantima veleučilište. A koje sve programe imate? Možete nam ovako reći koliko studenata imate na veleučilištu? Pa trenutno na veleučilištu imamo preko 1000 studenata. Imamo 3 preddiplomska studija i 1 diplomski specijalistički studij. Razvijamo nove studijske programe i tu možemo reći infrastrukturne projekte razvijamo dalje. Osim studentskog doma Palacin, tu je još i projekt nadogradnje zgrade veleučilišta, tako da mislimo da osim tih studijskih programa jako bitna je ta infrastruktura, da studentima možemo pružiti kvalitetne uvjete za rad i studiranje. Zanima me kako će to izgledati veleučilište, što da očekujem i ako budem išao, koga ću naići i tako dalje. Dakle, nije nužno ono ićeš negdje van Šibenika, postoji mogućnost da ćeš ipak studirati i ovdje. Naravno da postoji mogućnost. Dakle, danas je dan otvorenih vrata na veleučilištu Šibeniku i ti si tu. Došla si po neke informacije, je li tako? Da, nadam se da ćemo saznati nešto što nam može pružiti ovo veleučilište, pa sad ćemo saznati neke informacije. Inače si planirala studirati u Šibeniku ili negdje van Šibeniku? Ne, u Zagrebu sam planirala studirati. Sad te možda zadrže i ovdje? A ne vjerujem, teško. Ali ipak si došla? Ali došli smo po neke informacije. Je li znaš što bi želio dalje? Baš veleučilište u Šibeniku, informatički menadžment. Hvala nas je škola da se upoznamo sa faksom, ako u slučaju da želimo ostati u Šibeniku još neko vrijeme. A je li već znaš što se ovdje nudi? Pa znam, koliko ja znam, nekih informatički menadžment i turizam, većina učenika ide na to. Sad ne znam, ima još, sad ćemo upoznat kao uđemo. A što pa onda ovo moguće i tvoja opcija ovdje? Je taj smjer, ali lokacija, ne želim ostati tu. Dosta mladih ide, tu što su lokalni, dosta njih odlazi tipa u Zagreb ili u Split, Zadar, pa, a ovi od izvanka, odnosno od Zagreba, Splita, dođu tu.